Danas ćemo govoriti o utjecaju engleskih riječi anglizama na dubrovački govor. U hrvatskom enciklopedijskom rječniku još nema riječi kao što su brand, catering, event, piercing, publisher, ali zato ima outsider, dealer, juice, gay, grogi, clearing, leader, manager, rating, svašta. Već su posve ukorijenjene riječi kao što su boiler, design, intervju, combine, computer, musical, tramvaj, waterpolo, weekend. U sukobu homonima domaća riječ često padne u zaborav. Dok gradimo jednosmjerne mostove, uglavnom s anglosaksonskom kulturom, rušimo mostove s vlastitom. Ako su naši očevi strahovali od mađarskog, onda aktualno strahovanje od engleskog u nezavisnoj Hrvatskoj ne može biti identično 1903. kad je Hrvatski bio daleko, daleko više od hrvatskog. No što je s dubrovačkim govorom koji je oduvijek bio sklon usisavati tuđice? Koje su veze Dubrovačke republike i Velike Britanije? Rekao sam ti draga, one majske noći bajne, laku noć, laku... Već veliki William Shakespeare u svojim djelima spominje Argosy, dakle dubrovačku lađu. Dubrovčani su bili na daleko poznati graditelji velikih karaka i galijuna. Tako je i naziv Argosy od riječi Raguza, dakle Dubrovnik, postao sinonim za veliki trgovački brod, vjerojatno upravo za dubrovačku karaku. Do 1515. Dubrovčani su osigurali čvrsto mjesto na engleskom tržištu, izvozili više engleskih tkanina nego svi talijanski trgovci. Trgovali su rudarskim, poljodjelskim, stočarskim proizvodima, manufakturom i solju, no 1540. trgovina je naglo prekinuta. Lord Byron prozvao je Dubrovnik biserom Jadrana, a George Bernard Shaw tvrdi da je naš grad raj na zemlji. U filmu 20.000 milja ispod mora s Michaelom Caineom, jedan od likova sanja o praznicima u Dubrovniku. Vole nas, to je sasvim jasno, zato su nam dolazili i njihovi kraljevi i kraljice. Pred 70 godina engleski kralj privatno je posvetio Dubrovniku društvu svojih prijatelja. Samo nekoliko mjeseci kasnije odrekao se prijestolja. O njegovom boravku u Dubrovniku lokalni niz piše. Kraljeva se jahta Nahlin pojavila u ponedjeljak iza otočića Lokruma oko 2 sata popodne u smjeru Cavtata. Odmah nakon dolaska, jedan se motorni čamac spustio s broda. U njega se ukrcao kralj Edward i pošao kupiti u modru špilju kod Svetog Jakova. Praćen silnim mnoštvom svijeta, prošao je Stradunom, glavnom ulicom Dubrovnika, gdje su ga dočekali oduševljeni klicanje. Kralj je bio obučen u crnu majicu s kratkim rukavima, a bez klobuka. Cijelo je jutro utornika njegovo veličanstvo ostalo na svojoj jahti. Sutradan, vas nasmijan, vesel što je opet u krugu svojih je Dubrovčana, prijateljskim mahanjem ruku i klimanjem glave, neprestano je zahvaljivao desno i lijevo na srdačno, zanosno klicanje skupljenog mnoštva svijeta. Tom prigodom pohodio knježev dvor, gdje je snimio spomenik dubrovačkog dobrotvora Miha Bracata i veliki grb Dubrovačke republike. Na Stradunu je opazio neke starinske umjetne predmete u izlogu dućana gospodina Hasanovića, pa ih je kupio. Pohodio je crkvu Male Braće i njezin veličanstveni klaustor, razgledao izložbu slika u zgradi Sponza, pa u 7:30 otplovio do svoje jahte Nahlin, praćen srdačnim i zanosnim poklicima njegovih omiljenih Dubrovčana. A koji su anglizmi u dubrovačkom jeziku? Pitat ćemo gospara Marka Tomasa, kolumnista Dubrovačkog vjesnika i mog ljubljenog kolega. Krećemo. Dakle, Mark, idemo od ovih riječi koji si ti zapravo naučio čim si došao u Dubrovnik. Ti dakle nisi naučio hrvatski, nego si naučio dubrovački. Zahvaljujući kome? I kad si ti uopće došao u Dubrovnik? Ja sam došao živjeti u Dubrovnik 1998. Jes, nisam znao ispočetka da u biti učim dubrovački. Ja sam mislio, kako ću znat? Ja sam mislio da to je hrvatski, jeli, kako sam učio kukomara, ba, patata, ba, kamara, ba, sve to reći. Da. Sam mislio, nisam čuo za ta reč, ka, jeli, kako ću znat? Je, dosta sam naučio punica. Ona priča striktno dubrovački. Dubrovački. To je super.
Koje smo riječi smislili? Rekli smo revolver. Revolver dolazi iz engleske riječi revolver. Pištolo bi. Da. Džiboni i mi kažemo mirakul. It's a miracle. Yes, miracle. Dolazi iz engleske riječi miracle. Dobro. To je kao nešto, kao neko čudo. Čudo, jes. Kao čudo. Nešto. Dobro. Onda imamo, na primjer, mizerija. Misery. Omađija. Imagine. Aha, to znači imagine. Zamisliti, ali u yes. Dubrovačkom imagine znači začaran. Začaran, yes. Kao yes. Magic, ali da, ima zajednički korijen. Onda imamo omičin u Dubrovačkom. Homicide. Homicide, yes, homicide, yes, CSI, homicide. To znam ja engleski. Yes. Dobro, onda imamo honest. Honest? Da. Honest je isto, honest, yes. Isto, isto, yes. Upravo tako. Dobro, i recimo, na primjer, entrat. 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 Od riječi enter, jel? Entra. Yes, enter. Yes, enter. Što bi značilo ulazak ulaz. Ili, na primjer, mi kažemo ući. Ući. Entrati, ući. Dobro. Onda, na primjer, kukumar. Kako si ono kukumar. Ti meni objašnjavao? Cucumber, yes, yes, cucumber. Imao sam situaciju u Zagrebu, kad sam pitao za kukumara, ono mi su meni gledali kao da sam pao iz Marsa, jel? Da. A zapravo je to krastavac na krastavac. Hrvatski. Dan moramo danas objasniti. Ne znam taj riječ, to je... Ne znam. Trenčkot je trenčkot, to je... Ono. Ono, kaput, ono je malo duže kaput. Dobro, kaputić recimo. Square. Square je square. Dobro. Imamo čak nogometni klub, ja mislim u Dubrovniku, zove se square, jel? Da, to da. Je... Kao četvrt. Yes. Tako, odlično. Lefanča. Lefanča? Da. Elefant, ne? Tako je, bravo. Elefant. Da, slon. Tako je, to je bio slon, ali elefant. Lefanča je slonovača. Mali elefant. Small elephant. Mali slonić. Dobro, onda imamo, na primjer, accident. Accident. Accident, yes. Da. Yes, accident. Što znači nesreća. Ili yes. Nekakav događaj, neovisno o tome yes. Kakav je. Dobro, i da skratimo, agencion. Attention! Pozor, attention. Da bi trebalo biti tako, yes. Neka vrsta pozornosti yes. Ili u najmanju ruku neki pozdrav. Yes. Mark, hvala ti lijepa. Nema na čemu, nema na čemu. Sretnih još će doći, pred tobom uvijek još stoji život, stoji cijeli vijek. 17 je godina. Više razloga zašto nam se događa ovo s jezikom, a to su praktičnost i komodnost našeg vremena, jezično ravnodušje, nasrtljivi marketing. Treba artikulirati temeljno pitanje, ono iz usklika Augusta Šenoe, oj, budi svoj, a to je koliko smo i želimo li uopće biti svoji. Set up.